I pozvali smo gosta, što tome imam nešto za reći. Adrijana Jukić Dokument, Maja Đerek, Iris Učkodarac, Ivan Marković. Dakle, probali smo naš pogled na ovaj zakon sa više strana. Jedno je, znači, od strane civilnog društva, od strane stručnog ekspert područja i ono što je posebno interesantno je mišljenje regionalne i lokalne samouprave, kako će se taj zakon reflektirati u budućnosti. Ja se nadam da i naša inicijativa Javno je dobro dobro tagirala problem, jer državno vlasništvo je u svakom slučaju javno dobro. Ja bih rado da mi počnemo tako da se nam zabavimo s veze, pa evo za početak gospođa Maja Đerek. Dobar dan svima, hvala što ste došli. Evo, ja ću početi pričati o prijedlogu ovog zakona o upravljanju nekretninama u vlasništvu RH iz pozicije nekoga koji je radio i u državnoj i u lokalnoj, na državnoj razini upravljanja državnim nekretninama, a isto tako se bavio i lokalnom, dakle gradskom imovinom, ali i državnim nekretninama. Dakle, ono što je nam je zajedno i što je najbitnije, 2018. godine zakon o središnjem registru državne imovine nije ostvaren. Dakle, bilo kakav preduvjet za donošenje novog zakona nije ostvaren i to je ono što je najveća pogreška, po meni najveći propust. Zašto? Moramo se prvo pitati zašto država neće voditi upravljanje imovinom. Evo vidite da sam stavila na prvo mjesto, dakle nema registra državne imovine, nije nam zajamčeno, nije ostvareno ono što nam je zakonski zajamčeno, dakle ono je vladajući s njom, taj zakon nisu ostvarili. Ja tu moram reći da je čak da su veliki novci povučeni iz Europske unije za nadogradnju tog registra, naravno na posljednom tijelu, međutim ne znamo ništa, još nije do toga. Kad smo prošle godine radili tribinu, inzistirali smo na tome da u tom registru, osim popisa nekretnina, mora biti tko nekretnine koristi i za koju cijenu i kako ih je dobio. To bi bio najosnovniji preduvjet za svako daljnje raspolaganje i najbitniji kontrolni mehanizam koji mi možemo imati za ono što je najvrijednije što svi imamo, jer državne nekretnine, državne imovine je nešto što je naše. Ni od vladajućih i mi se svi moramo na neki način povrnuti to i kako ima kontrolni mehanizmi da bude javno. Evo, u drugom mjestu se stavilo nema nekakvih kontrolnih mehanizama, dakle, apsolutno mi ne znamo po kojem ključu država dodjeljuje nekretnine, kada će raspisati javne natječaje, ko nekretnine koristi, da li se država pobrinula da nema bespravnih korisnika, da li naplaćuje svoju imovinu. Ja sam imala priliku vidjeti na lokalnoj, a i na državnoj razini, da su milijuni izgubljeni, ne kuna sad rečemo eura, takvim neučinkovitim upravljanjem i državnom i lokalnom imovinom. Ono o čemu trebamo tražiti problem je i lutanje u tzv. Institucionalnim nadležnostima, dakle od 2011. godine instalirali su nam se ovaj četvrti prijedlog zakona, u kojem se mijenja dosta toga, međutim, dakle 12 godina, međutim, dakle, država je dalje luta, a nema osnovnog, kao što smo rekli, preduvjeta, to je taj registar državne imovine. Također, osnivale su se mnoge institucije, prvo je to bio Središnji državni ured, pa Audio, pa DUDI, pa na kraju se DUDI na neki način raspao, imamo sad CEP koji upravlja imovinama poslovnim udjelima, imamo ministarstvo prvo bilo ministarstvo državne imovine, a zatim se pripojilo ministarstvo prostornog uređenja, dakle gestija državne imovine, dakle sada se u državi samo jedna uprava u jednom ministarstvu bavi sa državnom imovinom. Državne nekretnine su do sada dobivale jedan određeni broj stanova i poslovnih prostora, dakle stanova za davanje u zakup i najam. Ono što je bitno za istaknuti, s pozicije nekoga koji radi u lokalnoj samoupravi, jedinice lokalne područne samouprave sve više kupe nekretnine kojima su do sada upravljale,
znamo da je jedinicama lokalne samouprave za njihov razvoj potrebne su nekretnine, potrebni su stanovi, poslovni prostori, potrebno je zemljište za bilo kakve infrastrukturne projekte. Međutim, zakon su postavljeni tako da država ima primat i da u svakom slučaju se dakle upisuje država na ono što je do sad upravljeno jedinice lokalne područne samouprave. Dakle, radi se zakonski jedna i napravila se još 91 centralizacija koja se znala da ćemo zakon naknadi pravilniku o zemljišnim knjigama, dakle da će većinu nekretnina steći država. Ja bih rekla ovdje da se svakim značajnim zakonom su se dosta zajamčila četiri načela upravljanja državnom imovinom, to je odgovornost, javnost, predvidljivost i učinkovitost, koja su se dosta bez izuzetka ovdje kršila. Svi smo tome bili svjedoci, dakle bili smo svjedoci mnogobrojnim pogodovanjima koja su izašla vani, medije, samo zbog određenih pojedinaca i zbog toga što su medije odlučili pisati o tome, ne zbog toga što nas je država kao odgovoran vlasnik odlučila obavještavati o tome kako ona raspolaga o tom imovinom. Evo samo ću reći, znači ovo predvidljivost bi trebalo značiti da se svi jednakim slučajevima postupa isto, kao što svi znate, davno smo to načelo napustili, nismo ga nikada imali. Načelo javnosti, načelo gdje bi mi trebali znati koje nekretnine imamo također ne postoji. Učinkovitost, ne znamo ni što imamo, kako da uopće znamo kako država je za čemu upravlja, o odgovornosti neću pričati, vidjeli smo kako su odgovorno nositelji vlasti prema našem imovinom. I ono što je najbitnije, dakle što neće se riješiti ovim zakonom, to je rješavanje imovinsko-pravnih pitanja. Imovinsko-pravna pitanja su bitna i sa pozicije jedinice lokalne samouprave, županije i općina. To se ovdje uopće ne rješava, nego se produljuje jedna još i dalje, to ne rješava imovinsko pravnih odnosa koji su naravno bitne, vi znate, za bilo koju nekretninu, za bilo koju plaćanje se stavlja u sumnju, nego su rješeni imovinsko pravni odnosi. Krenut ću s građevinskim zemljištem i građevinama, dakle ovog prijedloga novog zakona koji je ministarstvo predložilo, kažu, oni kažu da će doći do decentralizacije upravljanja. Pa tako jedan dio nekretnina, dakle već su jedan dio nema, prelazimo u upravljanje županijama, gradovima, sjedištima županije i velikim gradovima. Ovdje je napisano tko odgovara, dakle tko donosi odluku o pokretanju postupka raspolaganja i upravljanja. Međutim, ono što je bitno je da će to biti jedan izrazito komplicirani postupak, gdje će i gradovi trebati suglasnost ministarstva, dakle sad se dogodi samo da je ministarstvo nadležno, nego za svako dakle darovanje prodaje će biti potrebna i suglasnost ministarstva, dakle opet će se čekati vjerojatno mjesecima, ako nije godinama na takve suglasnosti, po mojom osnovnom postupku, dakle ono što se najviše bilo do sada. A ono što je najbitnije, to su prihodi da raspolaganje nekretninama koji će se dijeliti na način kao što vidite tu 60, 20 i 20%. Dakle, ako jedan veliki grad dobije predmet zemljišta na upravljanje i želi s njim raspolagati, on će dobiti samo 20%. Ali ono što je najbitnije, dakle država će mu dati granice. Ali ono što je najbitnije što se na to jedinicu lokalne samouprave, taj veliki grad, dakle sručit će se cijeli niz troškova koji se ogledaju u samoj parcelaciji, o održavanju, o troškovima održavanja, procjenjenim elaboratima i sl. Zakon nije propisao samo da će sav taj prihod biti uplaćen u državnom proračunu. Međutim, nije uopće napisao i propisao u prijedlogu kada će jedinica lokalne samouprave, odnosno veliki grad ili županija taj iznos dobiti. Što je po meni, oni će imati, veliki gradovi će imati troškove, ali ne znaju kada će biti troškovi biti vraćeni. S druge strane, mi ne znamo koji je to broj predmeta koji stoji znači državnim nekretninama, odnosno ministarstvu. I evo ja sam pokušala izvući zašto je ovo problematično, dakle radi se o kompliciranom postupku na županiji, sjedištu županije velike grade, provodi se veliki trošak održavanja upravljanja i također obveza za uspostavljanje zapošljavanja novih službenika, jer naravno ponovno što sam ja izvukla, dakle negdje oko 47.500 aktivnih predmeta sada u ministarstvu, svake godine dolazi oko 1000 novih. Dakle, kad se taj broj predmeta prevali na velike gradove, na županije, naravno
koji će opet te županije morati tražiti odobrenje od ministarstva. I ono što je po meni isto tako bitno reći je da su toga izuzetno zemljištvo kampova. Kampovi ne procijene na građevinsko zemljište koja se gleda u zakonu ne procijene na građevinskom zemljištu koje je država već prije uzela na sebe. Tu moram također istaknuti da se znači tijekom povijesti, tijekom zakona o privatizaciji je jako puno metara kvadratnih upisano na državi, na državu. Upravo se planira donijeti i uredba za kampove, gdje će država nakon godina propisati koliko će konačno naplaćivati kampovima. Međutim, ono što je opet loše je da taj silni novac koji će se dobiti ide direktno u državni proračun i da će država iz tog cijelog fonda u kojem se uplati taj novac odlučivati o lokalnim projektima. Dakle, opet se odlučivanje za državu, opet je jedinica lokalne samouprave nema ništa od toga, ne može se niko jamčiti rast i razvoj, znamo koliko je našim gradovima na obali biti i koliko su biti ti kampovi bili u prošlosti i hotelska naselja i turistička naselja. Dakle, rekla sam već da nema stvarne decentralizacije, da županije i gradovi općine ne znaju kad će biti isplaćena sredstva. I ono što bih, što sam pokušala tijekom ovih mjeseci super dobrova prijedlog zakona staviti kao prijedlog rješenja. Dakle, jedan od prijedloga rješenja je da se poveća taj iznos koji bi gradovi dobivali, odnosno veliki gradovi sjedišta županija dobivali zbog raspolaganja, dakle na temelju raspolaganja, odnosno upravljanja tim nekretninama na 50%, da 50% je država, 50% je ono tko upravlja. Dakle, kao što ste vidjeli ovdje, bez obzira u županiji upravljali ne 20% ide i županiji. Drugi prijedlog, ono za što se ja već tu zalažem, je to da se dogodi stvarna decentralizacija i da se gradovima, dakle, za njihov razvoj, rast, vrata, odnosno daju nekretnine od strane države. Naime, do sada vam je u zakonu bilo propisano, bila propisana ta mogućnost, no bez ikakvih kriterija. Dakle, to je bila diskrecijska mogućnost samog ministarstva, odnosno vlade, kada će ona nekretnine, zemljište, poslovne prostore ili stanove. To je rezultiralo time da je to isključivo politička odluka, da se nekretnine dodjeljuju prije izbora. Po zadnjem izvješću mislim da je istaknuto da je 14 nekretnina darovano jedinicama lokalne samopodručne samouprave. Dakle, to je jako mali broj nekretnina u odnosu na osnovna ukupna broj nekretnina. Dakle, time nećemo postići ništa. Jer naravno svi znamo da je decentralizacija jedan od jakih mehanizama, antikoruptivnih mehanizama s jedne strane, s druge strane da bez razvoja gradova i općina. I dakle, ne možemo očekivati da će nam se razvijati država. Naravno da i taj to darovanje mora biti ili prijenos mora biti uz neki kontrolni mehanizam. O tome ću pričati nešto više i kolegica iz Supetra. Ovakav način će samo demotivirati velike gradove i sjedište županije da se oni uopće bave ovim predmetima, kad im bude dostavljen veliki broj predmeta. Zašto? Zato što jednostavno velike gradove i županije i sjedište županije imaju svoje nepravne zemljište koje dosta nisu vodile u registrima i koje treba rješavati. Evo, ja ću samo spomenuti da recimo u Splitu mi nismo znali da niti jedno zemljište nismo vodili u gradsko u registru, da smo pisali preko 2000 zemljišta, čestica zemljišta ovih zadnjih par mjeseci, da to sve treba slijediti, jel? Da se treba vidjeti koji korisnik, naplatiti korištenje, napraviti parcelacijske elaborate, raspolagati. Dakle, ovi predmeti će doći tek na kraju, jer naravno veliki gradovi neće imati nikakve koristi, jer na tako će samo trošiti. Nadalje idemo na stvarno poslovne prostore i rezidencijalne objekte kojima se upravljanje povjerava trgovačkom društvu državne nekretnine. Ja mislim da smo u ovih proteklih godina do danas bili svjesni, a jedan nalaz državne revizije potvrdio kako su državne nekretnine dogodile puno nepravilnosti. Dakle, to je potvrđeno sad ne samo strane mene, nego strane službenih tijela. Ovim zakonom se njima širi nadležnost na način da se registri stanovi i svi poslovni prostori koji smo kao što smo prije već rekli su oduzeti jedinicama lokalne i područne samouprave, daju na upravljanje ne samo to, nego i stvari mogućnost prodaje.
pojma, registar nemamo, mi nemamo nikakav kontrolni mehanizam. Ono što je bitno za reći, i zašto mislim državne nekretnine neće biti uspješne u ovom poslu, osim ovih nepravilnosti koje su utvrđene, je ta da je recimo državne nekretnine od 2016. godine nisu raspisane niti jedan natječaj za najam stanova. Mi smo pokušavali saznati koliko to država ima stanova, koliko tih stanova je prazno, međutim oni čak to nisu željeli objaviti na svojim stranicama. Na web stranicama stoji da društvo državne nekretnine ima preko 5000 stanova, međutim uopće ne stoji koliko su tih stanova prazno. Dakle, mi ne znamo koji su one dodijelili, koji koristi i sve ostalo. Druga stvar je ta podkapacitiranost stručna državne nekretnine, apsolutno nema stručnog kadra, ja sam se nažalost samo to moram uvjeriti, evo, na mojem institutu za sektor za poslovni prostor i stavljena učiteljica na legisne kulture, što bi možda meni trebala spominjati, ali s obzirom da će takva osoba koja nema struku raspolaganja, raspolagati sa milijunskim iznosima i predavati stanove i poslovne prostore, odnosno poslovne prostore, mislim da je to bitno za istaknuti. Ono što se priča dosta u zadnje vrijeme je to i priuštilo stanovanje, kako će država raditi planove, kako će zbrinjavati, kako će omogućavati taj priuštivi najam. Ja moram prvenstveno reći da mi ne znamo koliko država stanova ima, ja sam gledala nekakve stare podatke. Po jednom podatku s kraja 2015. godine je pisalo u izvještajima štadašnjih ljudija, postoji 27.000 stanovnih jedinica. Dakle, ono što država sada najavljuje je gradnju novih stanova, mi ne znamo u kojoj stanovi to država ima. Po meni, dakle, to bi se trebalo riješiti pitanje postojećih stanova i kako napraviti jedan transparentan javni najam u postojećim stanovima, a vidimo 2016. godine nije raspisan niti jedan natječaj. Za najam mi smo pokušali saznati, odnosno mi smo pokušali saznati koliko to ono što sam vam ostavili je bilo jedinica 600 jedinica, a ne mogu to konačni broj. I također ono što sam vam ostavili je da država plaća hladni pogon tih praznih stanova, tada je plaćala preko 2 milijuna kuna godišnje. Dakle, ako uzmemo periodu 2016. do danas, ako nije vas nisam niti jedan natječaj za najbolje, možete misliti koliko novac otišao u budu. E, zašto je ovo problematično? Dakle, još uvijek ne znamo broj stanova poslovnih prostora, u državnim nekretninama su utvrđene brojne nepravilnosti, stanovi poslovnih prostora su oduzeti u gradovima i općinama, ako su godinama ulagane liste, ne mogu ostvariti osnovne projekcije, dakle, nije raspisan niti jedan natječaj, stan je zjapa prazna, plaća se ogromni trošak hladnog pogona. I ono što je možda čak i najbitnije, to je da državne nekretnine su država isključivo komercijalno dok gradovi poimaju druge potrebe. Dakle, kao što znate, u gradovima postoji nešto što se zove lista prvenstva socijalnih stanova i gdje se ljudima sa socijalnim kategorijima daje nekako prvenstvo na javnom natječaju i bodu mjesto kako bi ti ljudi dakle, mogli za vrijeme dok ostvaraju te ljudine i te stanove. Državne nekretnine država to ne rade, nego oni najam bi po zakonu, kako vidimo 2016. nisu, trebali davati isključivo onima ko ponudi najviše. Evo, i po meni je to isto također problem jer gradovi imaju sve manji broj stanova poslovnog prostora, s druge strane poslovni prostor i država ne određuje namjenu poslovnog prostora, gradovi određuju, jako im je bitno što je u tim sjedištima gradova. Imali smo situacije da u centru Zagreba, u dijelu Ilice su naravno najveću cijenu najma natječaju zakupa postigli ugostitelji, kasnije su se ti objekti zatvarali, mali obrti nam se zatvaraju, deficitarni obrti u sjedištima gradova, nemamo ih više skoro, tradicionalne obrte, deficitarne djelatnosti, dakle evo, država je u tom smjeru, a gradovi pak i u drugom smjeru, zato mislim da su gradovi ti koji trebaju odlučivati ono što će biti u njihovom području. Raspolaganje kola i koristi jedinica lokalne samouprave. Zašto se u praksi pokazalo kao problematično? Već sam navodila, dakle, da je to bila diskrecijska ocjena, sad ću raspisati nešto širi kriterij kad se jedinica lokalne samouprave može podijeliti nekretnina. Znači, bilo poslovni prostor stanovnog zemljišta, međutim, opet se ostaje na diskrecijskoj ocjeni i samo se to zato što će sada mali gradovi, dakle, ovisiti o županijama, ovisit će o tome što županije
slično. To smo imali u prijašnjem zakonu, ja ću reći iz osobnog iskustva, za jednu školu koja je bila u vlasništvu još uvijek je Republike Hrvatske, tražili smo takvu ispravu, već skoro 3 godine nismo uspjeli ishoditi takvu ispravu za tu školu, škola se ne može renovirati, nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, ne mogu se povući sredstva za obnovu. Dakle, po meni je taj institut izdavanja takvog agencije jako loš, ukoliko je jedinica lokalne samouprave osnivač škole, jedinica područja samouprave, domova zdravlja i tako dalje. Smatram da po zakonu ti objekti, dakle, bez izdavanja takvog isprave i dokazivanje namjene tog objekta, trebalo bi prvo po zakonu preći u vlasništvo jedinica lokalne samouprave da se zaobiđe taj postupak administrativni ili drugi koji traju u Ministarstvu državne imovine, jer to ćemo isto predložiti da se po zakonu upisuje. E sad ono što je posebno u ovom zakonu problematično, to je ta neposredna pogodba i izbjegavanje ovog natječaja. Kao što znate, državnim nekretninama se može razgovarati na 2 načina, javni natječaj i neposrednom pogodbom. Javni natječaj je također problematičan, jer mi ne znamo po kojem ključu država raspolaže i kada i za koje raspisuje nekretnine javni natječaj. Imali smo takvu situaciju da su sami korisnici bespravno delegirali da se raspiše javni natječaj, pa na kraju su samo oni znali da je javni natječaj, na kraju su samo oni javili da je javni natječaj, što opet nije transparentnost u punom smislu riječi, opet kažem da imamo registar državne imovine. Što se tiče neposredne pogodbe, u članku 4. stavak 6. propisano je da će bespravni korisnici moći kupovati državnu imovinu. Po meni to nije dobra opcija, zato što nas država, što nam, kako nam poruku ti država? Da možete koristiti nešto bespravno, upasti u stan, poslovni prostor, niko vas neće dužiti 5 godina, 5 godina ništa moći, evo čak ovdje neposredno odkupiti taj stan ili poslovni prostor, ili da ćete se kao i svi drugi moći natjecati na javnom natječaju, iako ste prethodno zaobilazili zakon, kršili zakon, možda činili kazneno djelo, ne znam. Po meni se ovo čini jedna motivacija ljudima. Neka motivacija ljudima je jednostavno država ne sankcionira nego pravo motivira to bespravno korištenje. Ako se plati 5 godina po zakonu, može se samo natjecati. Ono što također bitno je ovaj članak 6 neposredna pogodba, ako je riječ o osobi koja se na dan stupanja na snagu ovog zakona ne može prekinuti dobivanje posebne nekretnine duže od 5 godina, pod uvjetom da odredba je stavljena jako široko, postojala i prije, međutim, kriterije ne postoje. Ja se slažem da postoje ljudi koji možda godinama nisu kupili stan i sve ostalo. Ovako u obnovi ispada recimo da će ljudi koji su 5 godina najmanje neprekidno minu postojka, ne moraju imati ni to vam znači samo da vas neko nije tužio da se vas posjeti, vaš posjed nije. Ne morate dobiti putem javnog natječaja prije. To znači da bi zaobilazite javni natječaj koji je neposredno pogodni početnu cijenu kupiti te nekretnine. Ja sam imala dosta takvih slučajeva otkupa kadrovskih stanova gdje su se u principu namještala se prodaja, to smo također proslijedili na nadležno tijelo, gdje je prodano dosta kadrovskih stanova, tako da su se jedino oni javili na javni natječaj. Ovdje se sad još i lakše, ovdje nemate javni natječaj. Na te javne natječaje su se javili samo ljudi koji su stanovali, s tim da se događalo da su procijenitelji smanjivali cijenu početnu zato što je stan opterećen korištenjem. Dakle, s te strane se pogodilo ljudima koji su već unutra. Dakle, po meni ova odredba se mora jako specificirati i omogućiti ljudima koji možda nisu dobili ovog stanja na javnih godina da se takvi stanovi otkupe, ali ne i oni koji su možda čak sad stekli 5 godina neposrednog minog posjeda, pa evo moje pitanje je da li neko koje je 5 godina recimo u službenom gradskom, u službenom državnom stanu, evo imam ih, kroz novine smo ih svi, znamo koje, jel? Da li on ima pravo na izbjegavanje javnog natječaja i ovdje procjene? Po meni da, zato što izvješće da nije stavljeno da nema. I to je ono što mi ćemo opet dobiti mogućnost malverzacija, da će se možda neka osoba od kupi službeni stan i uče neće prijednosti sve po zakonu. Po meni ovo treba jako specificirati i onemogućiti bespravnim korisnicima da mogu kupovati državnu imovinu da bi se na taj način sankcioniralo, da bi na taj način država pokazala da ne motivira
svi oni koji upravljaju i raspolažu državnom imovinom. Dakle, izričito se krši zakon u središnjem registru državne imovine koji je jedini trebao biti javan, koji je trebao biti nositelj svega ovoga, nositelj transparentnosti, koji nemamo, nemamo glavni preduvjet za ovaj zakon, oni uvode novi informacijski sustav koji, kao što vidite, nije javan registar, ali će biti javno dostupan. Što nam to znači? To nam znači da nije nije zajedničena cjelovitost, točnost podataka i sve ostalo, jel, dakle, država te ruke. I mislim da glavna poruka ovog panela treba biti da nam hitno potreban taj registar, u kojoj su uložena ogromna sredstva, ne samo države nego Europske unije, i da bez tog registra mi ne možemo dalje raspolagati imovinom. Država ne smije raspolagati imovinom, jer mi ne budemo svi kao građani da države mogli kontrolirati što država radi, s čim država raspolaže, koje u tim nekretninama, tko odkupuje nekretnine, po kojem ključu se te nekretnine daju, kome. Mislim da to treba biti nešto što će javnost itekako morati u sljedećim mjesecima, u čitanju ovog zakona, inzistirati. Ovaj zakon je u e-savjetovanju do 1. listopada, jer ja sam pokušala iznijeti neke činjenice koje su meni spojene, koje će također iznijeti svoje činjenice, ali ono što bi na svemu trebalo inzistirati, mi svi kao nekakve odgovorni građani, jer ovo naše norme trebalo inzistirati na tome, da svi napišemo primjedbe i da pokušamo svi sudjelovati u onome što je naše upravljanje, u onome što je naše. Evo, zahvaljujem. Sad treba staviti u funkciju vrtića, pa kad shvatite da
projektima analizirao, mi na to odgovor nemamo. Posljednjih godina je ova situacija pogotovo izražena, još od potresa, kada se zapravo sve što se dešava kroz ministarstvo graditeljstva usmjerilo k tome, tako da je ovo upravljanje državnom imovinom stavljeno potpuno u drugi plan, a svi mi znamo danas da za prijavu europske fondove, za bilo kakvu realizaciju projekta, da treba imati čisto imovinsku pravnu situaciju, odnosno treba imati da čiste papire, a jednostavno se nema u kome obratiti u institucijama koje bi s time trebalo upravljati. Ja to gledam na način da kad država ne zna šta bi, kako inače bi rješila problem, pa smo to vidjeli i kod dela poreza, a sad i vidimo kod upravljanja imovina, da to su puštane neke niže razine. U ovom slučaju, kao što je Maja rekla, daje se mogućnost velikim gradovima da upravljaju dijelom svoje imovine. Upravljat će sad županije imovina manjih gradova, znači tu smo opet izuzeti, odnosno građani koji žive u tim sredinama su na neki način izuzeti. I malo sam također skeptična prema tome, ali evo sa neke svoje pozicije gledam da će se bar ipak kome obratiti u županiji, znači baš znači na koju imamo mjestu. Znači, tu se puno pričalo o različitim stvarima, odnosno Maja je istaknula stalno među stanovanje, pa naravno, u svim manjim sredinama, ono što u najvećim gradovima je danas to izraženo, slušate, nema medicinskog kadra, nema ko raditi u medicini, nema ko predavati, imate stanove koje su zatvorene, koje nisu iskorišteni, koje možda neko nalagano živi, tak isključava također, a opet se ne daje mogućnost jedinicama lokalne samouprave da s tim, naravno, za suglasnost države ili kroz neku zakonsku regulativu da upravljaju na kvalitetan način i omoguće da mladi ljudi ostanu da dođu obrazovani kadar, odnosno da probleme kod u ovom slučaju zapošljavanja i ostavljanja mladog kadra u takvim sredinama da to nekako zajednički realiziramo. Meni je pojam upravljanja, odnosno neupravljanja nekretninama zgrada Šilačke kapitalije, sad je ovo moja biti nova blokava, koja je zapravo 10 godina na sve moguće adrese pokušava riješiti tu zgradu koja se nalazi točno na ulazu mjesta. Znači, ne već koji se s institucijama nismo obratili, zapravo jedinica lokalne samouprave s kojom državnom vodilom što je uknjiženo na znači nije imala pojma da takva nekretnina postoji. Naš jedini cilj je da se to stavi u funkciju turističke zajednice ili bilo kakve potrebe za jedinice lokalne samouprave, država nije zainteresirana. Znači, to su situacije životne, jedinice lokalne samouprave su generatori razvoja svojih sredina i bilo kakav zakonski okvir koji se tiče upravljanja državnih nekretnina mora gledati i taj aspekt. Pa evo, to sam ja pokušala pokratko što se tiče jedinica lokalne samouprave. Ja sve na raspolaganju za bilo kakva pitanja i jedno za problem. Zahvaljujem, gospodin Marković. Sad se vraćamo na ciljevima društva. Hvala. Hvala, Vladimira. Molim se vam pojete. Hvala, Vladimira. Hvala inicijativi. Ja vam je dobro za otvaranje ove važne teme. Nama u MOL-u imamo strateški cilj, jedan naš strateški cilj je borba protiv korupcije i državne nekretnine su nam zbog toga također važna tema. Naprosto zato što smo svjedoci da se državne nekretnine tretiraju kao plijen vladajući i to je ono protiv čega se borimo. I to je ono što treba mijenjati. Mi smo prošle godine nakon hrabrog istupa Maje Đerek objavili sajam zapravo jednu analizu, možete pronaći na našim stranicama, o upravljanju, odnosno neupravljanju državnim nekretninama. I dotaknuši se tu nekih nepravilnosti da plastično dakle objasnimo autore sve dešavalo što se događa. Imate situaciju da se ne izdaju dakle računi za zakupninu, osnovne ugovorne obaveze da se ne poštuju i nastaje šteta države, recimo tu za 24 ugovora po 400.000 kuna mjesečno. Također je autorica govorila o
nepoštivanju, dakle, jedne ugovorne obaveze, ako u slučaju neplaćenih zakupnina se ne otkazuju ugovori o zakupu. I on vrlo raširena nepravilnost, dakle, da država uopće ne zna tko su njeni poslovni prostori, pa tako da ne prepoznaje bespravne korisnike koji koriste te prostore. Možemo u svakom slučaju reći, sve ovo skupa daje jednu tmurnu sliku upravljanja trenutno državnim nekretninama, jer imamo situaciju zapravo da je povlaštena sa političkim zaleđem, državna imovina dostupna gotovo besplatno, a istovremeno poduzetnici, udruge, obrtnici ne uspijevaju doći do državnih nekretnina. Upravo zbog tog tretmana nekretnina kao stranačkog plijena. Sve to skupa dovodi do toga da se obeshrabruje razvoj, investicije, nova radna mjesta, a potiče se zapravo korupcija i nepotizam. Osvrnut ću se na naše preporuke, a one se prvenstveno odnose na transparentnost i na registar nekretnina. Dakle, trenutno postoji registar nekretnina koji nije uopće funkcionalan. Kao prvo, on mora sadržavati sve nekretnine, a vi sada imate situaciju da neka državna tijela ponude neke tablice sa Excel tablice u kojima uopće vam nije jasno što se koristi i tko koristi. Dakle, on postoji na papiru, ali zapravo nema. Ključno je zapravo onaj nulti uvjet, ja bih rekla, je da registar bude cjelokupan. Država, niko od nas ne može raspolagati s ovim imovinama ako vi ne znate tu imovinu. To je onaj ključni problem koji imamo. Dakle, da sve nekretnine moraju biti obuhvaćene, ali isto tako da moramo znati za svaku nekretninu tko je koristi, koji je iznos naknade za korištenje nekretnina, na temelju čega je utvrđena naknada i tko je koristi, isto tako transparentno treba biti poznati svi podaci o eventualnom dugu. I ključ priče naravno da je taj popis, odnosno registar nekretnina, ažuran i transparentan. I upravo ova javnost objavljenih podataka je važna u borbi protiv korupcije i u borbi protiv toga da se nekretnine koriste kao stranačke plijene. Dakle, u slučaju prodaje državnih nekretnina, javnost se treba objaviti na koji način je utvrđena cijena. Isto tako u slučaju zakupa ili najma. Samo zapravo tom javnom objavom podataka može se osigurati transparentnost i jednaka dostupnost državne imovine svima. Jer ti javni podaci omogućuju nadzor svih građana, udruga, svih koja ova tema zanima i na neki način je garant toga da se izbjegne nejednako postupanje prema korisnicima državne imovine. Ono što mi znamo je, dakle, Vlada se hvali, ovaj naslov, Vlada osniva registar imovine, de facto, dakle, postoji već registar imovine temeljem zakona o državnom registru. I sad, kratak komentar što se tiče novog zakona. Dakle, novi zakon o državnim nekretninama, dakle, predviđa novo informatičko rješenje. Detalje toga ne znam jer ono će biti određeno pravilnikom koji određuje ministarstvo, dakle, koje još nije, koje nam još nije javno poznato. Mi mislimo za početak da bi taj novi registar trebao obuhvaćati sve ove stvari o kojima smo malo prije govorili sa naglaskom, da zaista mora sadržavati sve točno tko koristi, po kojoj cijeni, kako i zašto. Bez toga nema nikakvog sređenja nekretnina, možemo staviti naslov kako hoćete, ali to je neki nulti uvjet zapravo da bi se stvari uredile. Druga stvar koja mi se čini sporna, ali možda i problematična sa nekog aspekta pravednosti, ovo što je Maja naglašavala, to je zapravo da vi nagrađujete bespravne korisnike tih nekretnina, jer ako su oni 4-5 godina, dakle, u tim nekretninama, u posjedu tih nekretnina, oni će moći bez javnog natječaja direktnom pogodbom otkupljivati te nekretnine.
to nam se čini sa nekog aspekta pravednosti sasvim kriva poruka države. Nemojte poštivati zakone i još ćemo vas nagraditi na način da se izbjegnu javni natječaj. Što se tiče ovog prepuštanja jedinicama lokalne samouprave na upravljanje nekretninama, u teoriji to ne zvuči loša ideja. Vlada tog grada boljim razvojem i boljim investicijama, ali čini mi se da bi oko ovog iznosa 20% prihoda koje će oni dobivati, da bi oni svakako se trebalo konzultirati zapravo sa velikim gradovima i vidjeti je li postoji tu neki prostor zapravo za njih, je li to zadovoljavajuće, recimo to tako. Evo, toliko od mene. Hvala. Sad se vraćamo opet jedinicama lokalne samouprave. Mogu se ja samo odbaciti ovaj. Može li se svakako? Ma, nekako naglasiti da što se tiče jedinica lokalne samouprave, a kako govorimo jedinica lokalne samouprave, govorimo pišavom potrebom građana, nije sve novac. Znači, nije najvažnije da li će jedinica lokalne samouprave dobivati 20%, 30% ili nekako. Bitno je da one nekretnine koje se nalaze na našim područjima kvalitetno stavljaju u funkciju. Ukoliko su te nekretnine, kada se radi po poslovnim prostorima, o bilo kakvim građanskim nekretninama ili zemljištem, definirane kroz naše prostorne planove, definirane adekvatnim projektima i dokazane da će se one staviti u funkciju, takve nekretnine se bez velike procedure trebaju dati jedinicama lokalne samouprave. U jedinicama lokalne samouprave ne sposobno da nekom periodu to kapitaliziraju, to je njihova strana. Mi moramo imati šansu da područje s kojim raspolažemo i imovinu koju imamo, koja je pogotovo u manjim gradovima ograničena, da stavimo funkciju i da iskoristimo zapravo te evropske projekte koje imamo na raspolaganju, odnosno sva sredstva koja nam se daju iz Europe i to zapravo dodatno vrijednost tih gradova. I samo ako možete pojasniti, dakle, ako vi s njima samo upravljate, vi ne možete aplicirati zapravo. S takvim nekretninama ne upravljamo. Zapravo je upravljamo, zato što država nema ono što se nalazi u njenom području. To su uglavnom neke nekretnine koje su još od bivše države bile u vlasništvu nekih općina ili vlasnična namjena, pa su zakonom, ne znam, sad to što pitali smo prije nekih 10 godina, ono što je danutra građansko područje, grani kaoće narodna imovina, ušlo u vlasništvo Republike Hrvatske, zapravo država nikad s tim nije nikom raspolagala. Ali u imovinskom pravu je upisana Republika Hrvatska. I takve nekretnine treba dati na raspolaganje jedinicama lokalne samouprave i naravno da treba postati kontrola. Preveliki je broj jedinica lokalne samouprave, ima ih 255, naslušali smo se svega što se dešavalo kroz jedinice lokalne samouprave, tako ne bi ni ja baš otvorena, kako se kaže, srca ni čistim povjerenjem to dava, međutim šansa treba postojati. Ja bih sad samo čestito izlaganje najavila, naša županica Šibensko-kninske županije, Visoki Čikotarac, je među jednim stvarima pravnik, tako da ćemo vidjeti još jedan pravnički pogled jednog zakona, ali i mišljenje koje je vezano na današnji tretman županije u ovom zakonu, jer izgleda da je županija prekrasna, oni će dobiti 20% bez obzira jer upravljaju, ne upravljaju, ako upravljaju ok, dobit će 20%, ali ako upravljaju jedinice lokalne samouprave, isto će dobiti županija 20%, pa me zanima šta vi mislite o tome. Ovoga prijedloga zakona, budući dolazimo do vega kulture vlasti, ne očekujemo to nešto. Ono što bude u nadležnosti jedinica lokalne samouprave koja će imati dovoljno kadra i volje i koja će biti poštena u svome radu i neće politizirati, možda nešto uspijemo napraviti. Na tom planu smatram da bi županija Šibensko-kninska, pa redno je moja politička opcija dolje u sustavu ova vlasti, mogu napraviti nekakvu razliku. Dakle, sve što su ranije ovaj kolegice i zagašice rekle, mi bez registra, odnosno bez javno objavljenih podataka o tome što imamo na kojoj jedinice lokalne samouprave, odnosno područja ili jedinice, ne možemo znati šta možemo nekom obaviti. Danas postoje jako veliki, odnosno nebrojni broj agencija koji se
svaka od tih agencija ima snimljenu nekretninu, ima prezentiranu njezinu vrijednost i svako ko traži primjerice poslovni prostor u Šibeniku ili Zagrebu može kliknuti i reći aha, evo poslovni prostor privatnog vlasnika koji će prodati za masne pare. Dakle, mi to imamo, pa automatski ne možemo znati šta bi mogli uopće i gdje bi mogli nešto raditi, odnosno kupiti. Dakle, to je prva stvar. Ovo što se tiče nereda u samom sustavu, nered je naravno na mjesti, on je napravljen sa svrhom, on nije riješen kroz ovih 30 godina i pitanje šta ćemo raditi dalje s tim, budući ponavljam, nemamo dovoljno kadra da bi mogli uopće početi rješavati ovaj problem. Sam registar državne imovine je praktički pun podataka jedinica lokalne područne samouprave. Tako da država postane da ima manji broj nekretnina, a što se tiče samog komentara vezano za Excel tablice, koji sam ja sinoć pregledavala sam ovdje pokušala ući u sami ovaj registar, doslovno prosječnom čovjeku on je nečitljiv. Znači nečitljiv je meni kao pravnici, a pa možda prosječnom čovjeku, dakle tu ne možemo govoriti nikakve transparentnosti, niti jednakosti. Što se tiče sad županije, odnosno jedinica područne samouprave, nama se nameće rješavanje akata, odnosno projekata za koje mi ne znamo ni koliko ih ima, ni koje su vrijednosti, ni koji su prioriteti, ni do kuda se stiglo u tim postupcima. Stoga, nakon ovog savjetovanja, prebazivanje u roku 90 dana svih predmeta koje imamo je jako, jako kratak rok. U ovom trenutku županije trebaju početi pripremati svojih proračuna, dakle moraju planirati svoje rashode. Nas je ministarstvo tražilo od prilike koliko ti treba imati ljudi da bi mogli obavljati ovaj posao, s obzirom da ne znamo kako je vrsti predmeta riječi, ne znamo koliko ih ima i ne znamo šta nas čeka, mi ne možemo planirati, možemo pretpostaviti da će nam primjerice županičina zbog nisko trebati tri pravnika, odnosno jedan ekonomist, odnosno dva građevinara. Sada dolazimo do još jednog većeg problema u samom sustavu, ne samo naše županije, u cijele Republike da nama nedostaje kronično pametni ljudi koji žele raditi. Pametni ljudi su otišli u privatni sektor, ja čestitam na tome, oni koji neću reći da su najgori su stariji su sad u javnom sektoru. Dakle, ja sad konkretno u županiji Šibensko-kninskoj ne mogu pronaći pravnika. Ne mogu ga pronaći za postojeće poslove, koji je jako puno, a kamo li za ove nove koje ne znam koje su vrste, kako će se rješavati, koji su prioriteti, kome gori. Dakle, u ovome trenutku županija Šibensko-kninska mora primjerice izmisliti 700.000 kuna ili recimo milijun eura za plaće budućih službenika koje ponavljam ne znamo kako će predmete rješavati. Mi te novce nemamo, moramo ih izmisliti, a nemamo ih zato što nama poduzetnička aktivnost šteka. A šteka zato što ti poduzetnici koji još nisu odlučili otići izvan Hrvatske nisu uspjeli naš poslovni prostor na području Šibensko-kninske županije koja je puna nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske koje su raspadne, koje su debitne, koje smo mi tražili i kad smo pokušali rješavati svoje probleme smještaja svojih službenika zato što državu jednostavno nije briga. Ovo što se tiče prebacivanja nadležnosti na županije u smislu odlučivanja zahtjeva građana poduzetnika u civilnom društvu i slično, pretpostavljam da će moći ići, ali sam zakon je jako nedorečen i što se tiče samih postupaka kandidiranja vještaka. Dakle, vještaci se moraju kandidirati u postupku javne nabave. Da li će javna nabava ići za pojedinačni postupak, pa ćemo onda procjenjivati od prilike koliko nam je vrijednost nekretnina, pa će to biti jednostavna javna nabava ili javna nabava. Da li taj vještak koji će morati angažirati potrošiti vrijeme od poziva do objavljivanja same javne nabave, hoće li to ovisiti o vrijednosti same nekretnine, da li ćemo biti angažirani za jedan postupak ili ćemo čekati da se nakupi x postupaka, pa će to preći vrijednost. Koji ćemo mi vještaka naći, mi ne možemo naći vještaka građevinara u sudskim postupcima, u postupcima izvlaštenja koji štekaju, a kamo ne možda dati. Znači, to je još jedan veliki problem koji još nije dorečen u samom zakonu, pogotovo što ukoliko oprodaja ne bude uspjela se realizirati kroz prvi put, se predviđa tri kuma, odnosno dva. I reakcija vještaka koji će procijeniti vrijednost na nekretnine, onda smanjiti njezinu vrijednost u sljedećem krugu, a on neće smjeti biti isti kao nešto u drugom krugu odlučivao vrijednost na nekretnine.
Dakle, tu ima jako puno tehničkih podataka kojima pretpostavljam da je država rješavala, odnosno odlučivala samo paušalno, jer je vlastnosti samo proslijedila rješavanje problema na nas. Što se tiče drugog aktivnog člana u samom postupku rješavanja nekretnina, to je državno odvjetništvo. Moje iskustvo kao pravnice u jedinici lokalne samouprave uopće premošta, pa sada kao zamjenica župana, dakle dvogodišnje pravničko iskustvo, uči me da državno odvjetništvo koje je također odav naše države u nedostatku, u kroničnom nedostatku kadrova. Znači, naše državno odvjetništvo nije uspjela rješavati predmete kroz sve ove godine, ko smo mi čekali da je predmet uopće ne primošta, po 10 godina se neke stvari riješi. Kada će državno odvjetništvo dati prethodno mišljenje u određenom postupku raspolaganja nekretnina? Koji su rokovi za njihovo očitavanje? Hoćemo li mi smjeti uopće očekivati od tih 5-6 ljudi po odjelima općinskih sudova da nam moraju odmah sad dati rješenja, a oni ne stigli raditi svoje stvari? Dakle, zašto je država sustavno uništava Republiku Hrvatsku na način da ne ulaže kadrove u državnom odvjetništvu prije svega? Ne samo u građanskom odjelu, već i u kaznenom odjelu. Znamo da je to sve međusobno povezano i ništa u Republici Hrvatskoj nije slučajno. Ovi zakoni su samo rješavanje obaveza, jer smo mi sada kao jedinice područja, odnosno lokalne samouprave, odgovorni za investicijsko održavanje građevina. A bio i potres. A znamo da se građevine moraju nakon 10 godina malo pogledati, jer u kakvom su stanju, odnosno mostovi i ovaj druge infrastrukturne građevine nakon 5 godina. I zašto uputa 2021. godine u nadležnom ministarstvu graditeljstvo kako treba upravljati, kako treba čuvati nekretnine koje su državne. Dakle, ovaj zakon po mom mišljenju je isključivo napravljen da se prebaci odgovornost na nižu razinu, da se makne fokus od same države i onda mogu, odnosno jedinice lokalne samouprave, moliti koga koji je na vlasti na regionalnoj razini. Hoće li to biti neko normalno pravedan i neće raditi razliku između političkih interesova ili će biti status kao što je bilo i ranije, da su jedinice lokalne samouprave, ja se sad referiram na općinu Primošta, čekali oko 5-10 godina da se prime na sastanak i da riješe godišnje probleme. Ili se ne primaju, tako je. Recimo imamo situaciju kada državno odvjetništvo u Šibeniku se ne referira uopće na situaciju da se nema privatni investitor koji je u postupku fonda za privatizaciju prije 20 godina praktički gubio cijeli Primošta za jako malo novca, upiše na pomorsko dobro. Pa onda, ako meni država ne reagira u takvoj važnom predmetu, imamo privatnog investitora koji se uknjižio na pomorsko dobro, koji ne može biti u vlasničkom režimu, onda kako ja mogu očekivati državno odvjetništvo da imam 500 službenika ili 500.000 predmeta da mi se u roku od x dana referiram na to da li je taj prijedlog za prodaju ili za zakup ili najam, ne znam što da li to skaže sa zakonom. Dakle, država Hrvatska mora prvo reagirati na, odnosno raditi na jačanju svojih kadrova. Sve dok je ovakva politička struktura, mi ne možemo računati da će ljudi upisivati prava i da će htjeti raditi u državnim institucijama, zato što smo svi duboko uvjereni u zadnjih 30 godina da je ovo duboko korumpirana država, koja nažalost nema pomoći. Dakle, ovdje isključimo sve od sedam strane pojedinaca i zato gospođo Žerek, vam se posebno zahvaljujem i kolegicama što javno nastupaju i upućuju na nepravilnosti samog sustava. Tako da ja sa strane županije mogu zaključiti da mi već u ovom trenutku nedostaje i kadar i novac, da vrlo teško mogu računati na potrebu države, u smislu državnog odvjetništva, da i ono malo novca što ćemo eventualno zaraditi od ove prodaje naše imovine, jer je ovo sve što imamo u Republici Hrvatskoj bi trebalo biti naše zajedničko vlasništvo i suvlasništvo, koliko nas ima 3,5 milijuna što je ostalo. Dakle, ja se baš ne radim o ovom zakonu, pogotovo zato što ne znam u kojem roku ću eventualno kao županija dobiti novac koji je realiziran prodajom građevinskog zemljišta i ostalim raspolaganjem nekretnina. Dakle, zakon je nedorečen. Svakako pozivam sve zainteresirane pametne građane i saborske zastupnike i prijatelje Republike Hrvatske da se učituju, da se uključe u javno savjetovanje i da upravo kroz javnost, pogotovo što je gospođa Đerek analizirala cijeli problem upravljanja državne imovine, pokušamo utjecati
da ovaj zakon kao takav u ovom krnjem i nedorečenom dijelu ne vidi svjetlo dana. Zahvaljujem. Kako je županija Šibenskog-kninska
za izmještanje svojih službi, zato što smo mi bili u najmu u zgradi koju smo plaćali privatnom poduzetniku, a koji nije zgrada zadovoljavala tehničke uvjete, uopće sigurnosti da bi se tamo bila. Prvo i osnovna stvar koju sam ja, naravno, željela pokrenuti, da mi uđemo u zakup od Hrvatske pošte. Oni su nas odbili. Zgrada je dalje bila prazna, a mi smo među vremenom kod nekog drugog poduzetnika iznajmili prostorije za smještaj svojih službenika. Ni manje ni više nego upravo u toj zgradi gdje je preselila pošta. Jer se pošta među vremenom odlučila i sediti privatno prostor. Vidite koji je to nonsens. Županija Šibensko-kninska, zato što je država, prema njoj u stvari ranije strukture, možda nisu bile zainteresirane raditi u tolih građana, u 10 godina potrošila je 3 milijuna kuna na najmove, odnosno na zakup poslovnih prostora, a u cijelom području Šibensko-kninske županije imamo bezbroj praznih zgrada poslovnih prostora koje su državno vlasništvo. Dakle, da, što se tiče davanja u zakup, odnosno prodaje. Ovaj postupak vrijednosti koja ostaje županiji nama je relevantna u smislu da ćemo mi moći samo nešto pitati. To ne traško je prospektak za to. Nešto nije jasno. Ovdje se radi o zakonu o upravljanju državnim imovinom. Znači, uopće ne razumijem kako ste došli do toga da će županija dobiti 20% od prodaje. Županija će dobiti pravo upravljanja. Ali nisam shvatila da će to biti 20% od prodaje kad nije njezino vlasništvo. Hoće, upravo je to, upravo je u tome hvala. Znači, nama će se prepustiti na upravljanje nekretninama koje predstavljaju građevine i građevinska zemljišta. I ako mi uspijemo te nekretnine prodati, iznos od prodaje ide 60% a nije rada ništa, 20% nama i 20% jedinice lokalne samouprave na čijem području se nalazi na nekretnine. Znači, ti iznosi se ne odnose ako vi date u najam nekome, nego ako prodate, onda ćete dobiti 20%. Državne, ili najam, tako je, ali to je nadležnost centralna. Ako su rješavanje svih imovinskih prava u području, znači jedinice lokalne samouprave u području, treba analizirati imovinsko pravo, da bi ga odete za da bi došao u poziciju da se to odlaka najmoj što je u svakom situaciji. Znači, jedinice lokalne samouprave ono što da piše, ono što sam pročitala na početku sve, oni nisu znali kako, prebacili su sad opticu prema županijama ili većim gradovima, rekli im, evo sam sve pobrinute, postavlja se pitanje novac. To je jako bitno kazati, znači, gospođa Ivi si rekla, moramo za u kojem tijeku rješavanja tih predmeta i šta
da tu jedinicu lokalne odnosno područne samouprave. Jer mi, znači županija Šibensko-kninska ne zna, primjerice da u ovom trenutku možda postoje neki poduzetnik koji mu voli. I da recimo imamo neke predmete koje se rasteže 20 godina. Ili recimo imamo problem primoštenskih hotela koji postupak se rješava u njih 20 godina i koja država zna da ne rješavaju upravo to problema, generira ogromna, ne samo trošak, već štetu i za lokalnu i za regionalnu zajednicu, pa država još uvijek i nakon 20 godina nema snage da je problem riješiti. A nažalost, rješavanje ovog problema je tako sve na razini ovoga države. Što se tiče same ideje da bi ministar dekretom ili sama vlada mogla odlučivati o javno vrijednim nekretninama, to je po meni bolest. Jer ti ljudi su došli na svoje pozicije upravo radi toga što su dijelili naše imovine. I kako su se ponašali kao da ovo je narodni kućan, pa kao političkoj opciji treba za primanje većine u Saboru, tako su se bez iske rješavali da uklanjali ovaj nekretnine. Dakle, ovaj zakon i bilo koji prijedlog odlučivanja, raspolaganja naša imovina koju smo praktički stvarali mi generacije ispred nas, u sustavu koji nije bio toliko štetan kao što vas se želi prikazati, je po meni kriminal. Dakle, treba raspraviti i o ovim visinama, odnosno vrijednosti nekretnina, posebice vodeći računa da mi dolje u dalmatinskim županijama, odnosno uz more, imamo jako puno zemljišta koje je jako vrijedno. Iako je primjerice infrastrukturno razvijen kraj, kao što je općina Trebašnje kod gospodina Petrine, onda nama građevinsko zemljište dosteže vrijednosti po 2000 eura za metar kvadrat. Hvala vam. Hvala vam. Imam, ima neko pitanje za publiku? Mislim, ja imam još pitanje. Oprostite, ali zašto uopće država ima pravo da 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 pa, ovako, država... Ako smijem govoriti,
da Republika Hrvatska služi na procjeni ljudi i naravno da se podvije biračko tijelo koje lijepo zaposliš u administraciju, bila to gradska, općinska ili država i onda imaš mir na političkoj sceni, odnosno stranku koja radila na rada, propala na globalno državne Republike Hrvatske, uvijek ima preko 23%. Dakle, sve se radi u interesu samo jedne političke opcije i to vam je odgovor na sva vaša pitanja, zbog čega Hrvatska uslijed puno što bi rekao da je jedan visoko pozicioniran političar svih ljepota i nacionalnih parkova ne može prosperirati kao na malo društvo. Mogu samo nešto dodati, zanima me sa šumama ili sa sportskim terenima, kako hoćeš. Znači, po zakonu o sportu, sportski tereni su trebali približeni onome koji koristi jedinice lokalne samouprave, određenom sportskom društvu na tom jednom satu u ovome, ja ne znam sam krivo pročitala da se razumijemo, ispadne da su ti sportski tereni državni. I ja sam shvatila da to sad ide država prodavati, šta će država sportski tereni, makar mi se trebali stadione, jer ali ovi sportski tereni koji postoje, njih će rasprodavati privatnicima. I vrlo je konkretno pitanje. Znači, mi imamo u Supetru nogometni teren sa pratećim objektima, oko kojih se grad spojio sa hotelom, jer je uspio se uknjižiti to u privatizaciji koja je osporena, koja je poništena na upravnom sudu, za koju državno odvjetništvo, kako je neko pristojno rekao, nije imao vremena provesti sudsku presudu i prisilno zemljište, da se to vrati u državno vlasništvo, kako bi trebalo biti nakon poništene privatizacije. Ali sad, znači, ako se državno odvjetništvo naglo aktivira, obriše krivi upis vlasništva hotela na nogometnim terenima, onda će iza toga ta ista država taj teren prodati koga ona hoće. Ja ću to Vladimir odmah ispraviti u početku. Mi nemamo sportsko igralište, mi, odnosno građani su Petrova i vjerojatno još mnogo jedinica lokalna samouprava što je prošlo ispod rada da su iznati upravo od ove države njene mogućnosti da upravlja sa onim što je dao biti vlasništvo svih nas. A ono što mi danas imamo u Supetru je ostalo upravljeno samo zahvaljujući nam jedinice lokalne samouprave, što je znak rijetkosti sa pravom vaša sva skepsa prema nama i zahvaljujući suradnji sa građanima koji su doslovno ostali u obranu onoga što je trebalo biti naše. Žalostno je da se ovakve stvari stavljaju u problem. Žalostno je da državno odvjetništvo, kako ti se kazala, sa takvim stvarima ne upravlja od naših putova pomorskog dobra koje je u ovom zakonu doslovno prepušteno sve ono što će se dešavati u razlogu koje je ispred nas, tako da ne bi nas čudilo da će ta zemljišta koja su zaista vrijedna, koja je zadnji kvadrat turističko, odnosno najbolje zemljište u gradu sportsko igralište koje se može prenamijeniti u budućnosti pod turističko. Tako da tu su brojna pitanja, apsolutno i ja smatram da ovaj stav da bi se dobro trebalo promisliti prije nego što se nekretnina proda, da bi se trebalo staviti u funkciju ili putem turističkog najma i ponuditi jedinicama lokalne samouprave. A evo, samo što treba nešto više pričati. U glavi mi je slika grada Jaske, grad prijatelja, grad u Supetru i zaista grad je prekrasno uređeno. Kad dođete u grad, ja sam bila na njima, imate ulicu koja s jedne i druge strane stoji za opušteni prostor. Ja sam baš bila šokirana kako cijeli grad zaista prekrasan, kvartovi prekrasni i na moj odgovor zašto stoji ovo zatvoreno, gradonačelnik je rekao pa obrtnici su se premorili, poduzetnici da vode ratove sa državom i otišli su van grada. Znači imate jedan ogroman potencijal, imate ljude koji su dostavili. Na kraju možemo mi, znači, na kraj i sad to stoji tako kako
postoji. Šta će se s tim prostorom rešavati, ta izravna pogodba, neraspisivanje natječaja, otvara nam sumnju u danju postupak svega toga, jednostavno kad se ovaj zakon donese, to će sve opet ići ispod radara, što će se dešavati, vjerojatno ćemo na nekoj naslovnici čitati još neki ministar, stoti već u poredu se našao u situaciji, nešto nije upisao, dobio, poklonio, pa će se opravdavati, sklonit će na neku novu instituciju koja ne radova i ne radava i priče da dalje. Tako se zapravo osigurava vlast i sve ovo što je najbolje. Da, probamo, evo, sam se budu. Ja sam sam htjela reći da sam sad pitala šta će biti sa sportskim terenima. Međutim, isto pitanje je i sa šumama. Da li sam dobro shvatila da će Ministarstvo državne imovine sad upravljati sa šumskim zemljištama koje je u svrhu kampa? Pa da, to je zemljišta da je vanjska šuma, ne? Znači, šuma se ne može prodavati, ali kamp se može prodavati. Pa ćemo ono šumsko zemljište prebaciti u kamp, da bi ga mogla država prodati ili kako neki. Ajde, ovako već pitanje je bilo kome, na nema tu nikakvih planova, nema tu kome to interesu, nego se svodi na tome da nema političke volje vladajući, da se bilo što napravi sa državnom imovinom. I dok mi ne budemo imali vlast koja će s tom imovinom upravljati korist svih nas, a ne u korist pojedinaca, mi nećemo napraviti ništa. Jer ovo što je gospođa rekla, to da se nešto prodaje, prodaje se jer je ako neko došao nazvao rekao, meni tamo cijela treba. Prodajte radi neke sveukupne strategije da će se nešto prodavati možda na nekim područjima poduzetnicima, u nekim drugim područjima gdje imate veću mogućnost za raditi putem zakupa i nije najma, da će se to, dakle, ne gleda da se uopće financijska korist, nego se gleda korist pojedinca. Ja imam jednu pitanje. Ja ću kratko imati Banić. Samo kako je detaljno to stalo uopće, mogu li nakon 5 godina i dužnosnice kupiti stanove ako se nalazi u trenutku? Ovakva odredba kao što je stavljena sada u kakve mogućnosti davanja natječaja i neposredni odluk, po mom pravnom mišljenju je ono kako više u zakonu daje mogućnosti odkupa takvih stanova. Dakle, kaže se da je neko u neposrednom mirnom posjedu, što to znači? Neposredno mirnom posjedu može biti temeljem ugovora o zakupu, ali može biti da nemaš ugovora o zakupu. Dakle, ja u toj odredbi ne vidim nigdje da su tu izostavljeni službenici, odnosno dužnosnici koji koriste gradske stanove. Ovakva slična odredba je bila i u prijašnjem odnosu zakonu koji sada nas nalazi, ona se nije baš primjenjivala, ali moramo znati da su da je prošlo 5 godina od donošenja novog zakona, da su neki ljudi stvarno prije 5 godine dobili te službene stanove, pa evo moje pitanje bi bilo i ministarstvu da li oni te stanove nisu prodavali. I čime nam mogu zajamčiti da ti stanovi neće biti prodani u korist pojedinca? Evo, ja imam još jednu priliku, odnosno pitanje. Imamo u Puli, imamo Mare, imamo proces koji je pokrenut i DORH je najavio da ima snaga i da ima volje poništiti privatizaciju za šumsko zemljište. U turističkoj zoni hotela koji je sad najsporniji zbog čega se je došlo do te akcije u Gomare. Da li po ovom zakonu o upravljanju državnim nekretninama, znači to zemljište iza toga može biti prodano hotelu, makar je sad bespravno privatizirano, poništeno, ok, DORH odradi svoj posao, mlade snage DORH-a sve naprave što treba, a onda po ovom zakonu naprosto to isto prodaš to isto hotelu. A meni se čini da je jedan zakon za to.
nešto na području priče, ono su donijeli da posebna zakon, ne znam, to je zakon na procjenje po građevinskom zemljištu, gdje je rečeno, evo ja sam našla u stradu, na takvom osnovu, kao što sam radila u tom sekretarizaciju, dakle, velika većina tih zemljišta sam upisivala kao vlasništvo Republike Hrvatske i ne postoji nikakva zakona da oni to prodaju. Ali ako je šuma? Gledajte, ovisno kakva je namjena, kako je jedinice lokalne samouprave, što su vlasnici nadam svog zemljišta. Dakle, opet se gleda namjena, ali po meni to ništa ne spriječa. Ako šuma, bilo je šuma tada, kada je trebalo da je se gledali u vlasništvo Republike Hrvatske po našim zakonom, da se promijenila namjena. A, ali je znači lokalne samouprave promijenila namjena. Shvatila sam, znači 91. je nezakonito provedena privatizacija šume, sad uništimo tu privatizaciju, upišemo RH, ali sad više nemamo šumu, nego je to turističko zemljište, građevinsko zemljište, koje onda opet možemo prodati. Da, evo, to super, super. Imam još jedno pitanje. Imamo slučaj grada. Usred grada, u građevinskom području, zemljište koje je u katastru oranica njima prodaje. U prostornom planu je jedna lijepa bijela točka, točno na tim parcelama, koji su poljoprivredno zemljište. Bez obzira što su u građevinskoj zoni, oni imaju oznaku poljoprivredno zemljište. Ja sam se obratio državnim nekretninama i pitala sam kako je došlo do toga da su, odnosno da li mogu dobiti ugovor za najjaču tiju parcela na 30 godina za parkiralište. Kamionsko parkiralište, suhi vez i automobile u skupu. Odgovorilo mi je, državne nekretnine su mi rekli, oprostite, to se ne radi kod nas, mi upravljamo samo sa stanovima i poslovnim prostorima, ako se radi o građevinskom zemljištu, onda time upravlja Ministarstvo državne imovine. Sve to meni bilo jasno, ali Ministarstvo državne imovine upravlja s građevinskim zemljištem, a ovo zemljište je poljoprivredno i po katastru i po prostornom planu. Kako onda Ministarstvo državne imovine može dati ugovor o zakupu na 30 godina za namjenu parkirališta kamionskog i ostalog u Ljari? Možda mi se rasta više da moram ne očekivati da će neko analizirati i tražiti. Registra nemamo, nemamo javne objave, javni natječaj ostao negdje daleko sakriven u njegovoj ladici, možda negdje i objavljen, to niko nije iskušio. Dakle, opet se srpi na postupu. Ono što meni u tom slučaju su učuli, ja sam imao taj predmet, navodim na to da je gospodin koji je tako bio kontaktiralište, jer sam se javio, oni sam upoznali i rekao da on kad se piše natječaj, ja ću se javiti, on je najde da isusi tamo to na celu i na to, i lijepo se javio. I to opet će opet se vraćamo na početku. Nemamo javno objavne registra, nemamo najmanje tih zemljišta, nije javno objavno, nemamo ne to državno, nemamo zašto se raspisuje natječaj, zašto se sve dobro ne raspisuje natječaj. Naravno, imamo to natječaj koji je manipulirano ugovore. Znači, to što se prekršilo propise, možda da vi to niste pitali, da niste tražili, možda vi to nikad ne bi saznao za to za propise. Ja, ako iskreno ne znam što što je što je što je što je ubira u godove, to da, bez obzira što je to vjerojatno i protivno propisima i protuzakonito, ali je, pa možda je vrijeme i da mi pokušavamo na taj način ispod iz takve primjere pokazivati, dakle, iz medije, također podršenje prijave, ako meni sugerirali nešto što je dogovoreno, jel? Ako ja znam, kad sam radila državnim nekretninama, da jednostavno nisu objavljivani natječaj za zakup zemljišta, to se nije radilo. Mi smo jedno objavljivali za zakup poslovni prostor. Evo, za najstanje da se nije objavljivali 2016. Za tamo neko zemljište na slučaju, jer to niko ne zna, odjedanput se ovaj objavljeni natječaj. Dakle, vidite da tu nešto nešto ima. Je li ima još neko neko pitanje ili bi ja polako završila? Zahvaljujem, srdečan pozdrav svima. Želim se zahvaliti inicijativi
ništa lošije od ove koja se zamišlja sada. Ono znači ne donosi nikakav iskorak, to je samo još jedna maska da se poslovanje nastavi kao što se bilo i do sada. Mislim da se ne trebamo previše fokusirati na ove odredbe 60-20-20. Nije to suština. Nemojmo se baviti pitanjima koje su sekundarnog značaja, bitna su, ali su manje bitne toliko što su to ne provedive ili teško provedive odredbe zbog čitavog niza elementa, pa između ostalog i zbog toga što nemamo dovoljno kadra. Pa će se to ponovno svesti na ovu priču, ako se sjećate, dječje basne o lisici i rodi, pa je lisica servirala nešto u rodi u plitkom tanjuru, a roda lisici u čupu. Poanta je, ovdje su ostale vlade, tako će ostati ponovno vladi i građani. Suština je u tome da mi nemamo javno dostupan, javno transparentan registar koji u tehničkom smislu nije ništa drugo nego jedna malo bolje složena Excel tablica koja se vidi s kojim nekretninama država raspolaže, tko je u posjedu i tko je nešto platio ili nije platio, a ako se raspolaže s tom nekretninom, tko je donio odluku za koga i po kojoj cijeni. Dakle, to je suština, to je ono što nećemo imati niti u zamišljenoj verziji s kojom ne bi trebalo dirigirati manje ni više nego Branko Bačić. Pa je onda onaj naslov bio praktički antireklama za njegovu provodu. Ali ja bih htjela reći nešto drugo. Naime, svi znate da sam se dvije politike bavila borbu protiv korupcije. Ono što sam shvatila proučavajući sustav je to da je jedina učinkovita borba da se 99% korupcije spriječi prije nego li je uopće nastala. Onda onaj 1% eventualno možemo očekivati da će riješiti podkapacitirano državno odvjetništvo ili USKOK koji ima svega 30 pravosudnih tijela. I kada sam shvatila da tih 99% koji bi se trebalo spriječiti, treba biti spriječeno upravo ovakvim mehanizmima, dakle transparentnim javnim registrom državne imovine koje nema, onda sam shvatila koliko je duboka kriza, koliko je dubok klin naše države i koliko ćemo teško iz njega van. Naime, uskoro kreće kampanja za nove izborne cikluse. Ja vjerujem da će svim akterima ponovno antikorupcija, borba protiv korupcije biti glavna tema. I nažalost, ponovno će se sve svesti na parole, jer kao što vidite, zainteresiranost političkih elita za ovakva pitanja je praktički nepostojeća. A meni je žao što mi se čini da je u dobrom dijelu društva ovo velika nepoznanica. Zato je bitno da imamo ovakve tribine, zato je bitno da imamo istaknute organizme koje će otvarati ovu temu, jer je način na koji mi razmišljamo ono što determinira našu stvarnost. I tu Hrvatska ima tri ključna problema. Prvi je kriza svijesti. Pa se ja zapravo želim zahvaliti gospođi Ikić Budarac koja je rekla nešto što mi je ljubo važno. To je da je državna imovina zapravo imovina svih nas građana. I kada bi naši građani svijestili da je svaka državna nekretnina, nekretnina u kojoj oni imaju određeni suvlasnički udio, onda im neće biti svejedno što zapravo ne znaju to s tom njihovom nekretninom raspolažu. Onda neće dopustiti da ponovno HDZ glasa jedan zakon po kojem će politička elita dijeliti taj plijen sebi i podobno će tražiti promjenu. Tražit će i od opozicijskih aktera da se jasno unaprijed javno mrežu, da će javni transparentni registar biti prvo predizborno obećanje koje će neko realizirati ako i kada dođu na vlast. Jer nije promjena smjeni HDZ, promjena smjeni modelu koje vlada se uspostavlja. Druga kriza, drugi problem koji je Hrvatska očito ima je kriza institucija. Dakle, mi imamo državni ured za reviziju koji iz godine u godinu upućuje Hrvatskom saboru izvješća u kojem kaže ne postoje registre nekretnina, to je odavno bila propisana obaveza i zakonima i strategijama. Nije to ništa. Hrvatski sabor to izglasava, i sljedeće godine dobijemo ponovno izvješće kako se vidi napretka. Ne. U međuvremenu se mijenjaju institucije koje su zadužene za upravljanje državnom imovinom. Nabrojali smo ih nekoliko sekund, par godina da se ponovno prebacuje loptica s jednog tijela na drugo
podatku, neko drugoj instituciji koja se drugačije zove, dodaju nekakve malverzacije. A o tome koje institucije su uopće zadržane za provedbu, prosječan građanin zapravo to ništa ne zna, jer je institucija nešto što je dalje strana mora. Izgradnja institucija koja će biti čvrsto ukorijenjena, koja se neće osnivati i bijeti preko noći, treba biti drugi glavni politički cilj, ako Hrvatska žele postati pravno uređena država. I treći problem koji imamo je očito problem i kriza kadrova, kako liderskih kadrova u politici, tako i kadrova koji su u institucijama koje služe nekoj problemu. Meni je žalost kada mi dođemo do rečenice koja kaže ova vlast će biti poštena, pa sva sreća od ljudi na tom području se mogu osloniti na novu poštenu vlast. Ja bih osobno voljela živjeti u državi u kojoj nitko od nas ne mora računati na poštenje ili nepoštenje nekog političara. Želim punim glasom reći na baš ne prijatelji se ne poštenje. Mi se želim da bi sustav, unaprijed postavljen sustav s jasnim pravilima, onda je mogućava da napriješ bilo kakvu malverzaciju. Jer je to jedina šansa za sve nas ostale da će onaj prihod koji se treba ubirati od nekretnina doista moći ući u javnu blagajnu i biti korišten za dobre svrhe. A onda kada sve ovo uspostavimo, moći ćemo imati i kvalitetne pravnike i kvalitetne zaposlenike, onda ćemo moći ljudima garantirati da kada dođu na svoje pravno mjesto i kada progovore o nepravilnostima kojima svjedoče, neće biti smijenjeni, neće biti diskreditirani, neće biti suspendirani, neće ostati bez egzistencije. Evo, te tri stvari želim Hrvatskoj, pa kogod to javno reče, kogod prepoznane, kogod se družite to stvari, imat ćemo još. Hvala da je Lešu više na komentaru. Možda se meni prijeli konkretno da postavim. Da, naravno. Dobar dan, Marija Papoviša. Evo, Dalija mi je dala sad šlagu. Ja sam možda propustila to u preambuli pročitati, a možda i gospodin Pačić može se uključiti. Naime, da li mi imamo podatak koliko postoji službeno, koliko je vrijednost službeno procijenjene državne imovine, odnosno koliko je neslužbeno procijenjeno. Da li netko od vas ima te podatak? Rezultat toga je ovaj zakon da se država rješava tih nekretnina i treba
prebacuje teret na jedinice lokalne samouprave, tako da ste potpuno u pravu, ali... A oni bi morali pacijenti. Da. I se pozdravila sa svima i ja bih završila ovu tribinu sada. Nadam se da imamo još 150.000 pitanja, jer to je ono što nam je ostalo na kraju. Zahvaljujem se Bogu i Orijani i Vuć Nogomet, Maja Đerek, Splitsko, Šibensko, Minsko i Tožu Planici, Iris Kupić Kotarac i gradonačelnici Ivani Marković, posebno, ne moja gradonačelnica, posebno Smislovljiva, to je normalno, jer je bliski. I zahvaljujem se najviše vama svima što ste došli.